Dobran večer, vrijeme je za dnevnik Vinkovačke televizije. Evo što donosimo. Braniteljima upola jeftinija legalizacija, potvrdio to ministar Vrdoljak za svog posjeta Vukovaru. Kod naknade, izračuna naknada, 50% će biti za branitelje, naravno, za njihove stambene objekte. I mislim da tu nije nikakav problem, inicijativu ministra Freda Matića smo, naravno, uz ovu argumentaciju koja je toliko očigledna odmah prihvatila. Suradnja Vukovara i SAD-a se nastavlja. Amerikanci će s 525 tisuća dolara financirati gradnju pješačkog mosta preko rijeke Vuke, kojim će se povezati gradske četvrti Olajnica i Sajmište. Kiša odgodila sajam konja u Babinoj Gredi. Održavaće se svakog 25. u mjesecu do konca rujna ili, kako organizatori iz udruge Šokadija navode, od Đurđeva do Mijolja. Ministar graditeljstva i prostornog uređenja Ivan Vrdoljak boravio je danas u Vukovaru, te je za tog posjeta potvrdio da će branitelji bespravno sagrađene stambene objekte legalizirati jeftinije od ostalih. Slažu se ministri branitelja i graditeljstva. Stambeno zbrinjavanje branitelja je jedan od većih problema. Rješavanju istog trebalo bi se doprinijeti 50% umanjenom naknadom za branitelje kod legalizacije stambenih objekata. Biće to uvršteno u konačni prijedlog zakona, potvrdio je ministar Vrdoljak u Vukovaru. Kod naknade, izračuna naknada, 50% će biti za branitelje, naravno, za njihove stambene objekte. I mislim da tu nije nikakav problem. Inicijativu ministra Freda Matića smo, naravno, uz ovu argumentaciju koja je toliko očigledna odmah prihvatili. Uskoro završava javna rasprava, poslije toga će odluka biti poslana u vladu na usvajanje. Mislim da ono za jedno mjesec i pol do dva dana će biti na saboru, a onda ide tijek realizacije projekta i puno problema koliko očekujemo, u stvari moramo onda rješavati. Dosta toga za rješavati, prema riječima ministra Vrdoljaka, bit će na području istočne Slavonije. Kaže, stanje je prilično loše. Jedan od razloga zašto smo ubrzali s tim je upravo stanje u području istočne Slavonije poljoprivrednih objekata. Naravno, poljoprivredni objekti u cijeloj Hrvatskoj, ovdje ih je najviše. Kako bi u budućnosti slika ovoga područja izgledala bolja kada je riječ o legalizaciji, osobito poljoprivrednih objekata, a zna se koliko je to važno za poljoprivrednu budućnost u Europskoj uniji, pišu se određeni provedbeni zakoni i akti, zaključio je ministar u Vukovaru. Inače, ministar je u Vukovaru boravio povodom otvorenja izložbe Saska u fokusu. Izložba nastala na temu sanacije urbanih cjelina, industrijske obnove, modernizacije malih obrta i obnove kulturnih dobara, dio je suradnje grada Vukovara i njemačkog veleposlanstva u Republici Hrvatskoj. Slobodna država Saska, jedna od najmlađih njemačkih saveznih pokrajina, ponajbolji je primjer obnove i modernizacije u Njemačkoj od vremena rušenja Berlinskog zida. Mi u Saskoj imamo slične iskustva s vama kroz povijest, stoga ukoliko imate interesa, mi možemo s vama podijeliti naše iskustva. Jako mi je teško reći vama točno kako ići, ali što mi možemo učiniti je pokazati vam cilj, ali tamo Hrvati moraju ići osobno. Kao takva, Saska je idealan pokazatelj smjera kojim putem treba ići Vukovar, ali i Hrvatska u cjelini. Oni su ne samo na obnovima, fondovima Europske unije obnovili svoje stare gradske rijezgre. Oni su obnovili industriju, oni su obnovili obrazovni sustav, oni su dobili novu generaciju ljudi koja je na potpuno drugoj razini razvoja i opće osjećaja lijepog življenja nego što je bila prije toga. Iako je prošlo 15 godina od početka povratka, te je Vukovar od tog vremena značajno izmijenio svoj izgled, potencijala za izgradnju grada po mjeri svojih stanovnika ima u izobilju. Korištenje pozitivnih primjera i iskustava poput onog iz Saske možda ovoj sredini upravo budu kotač zamašnjak za toliko željenim napretkom. Samo iskoristite sve prilike koje će vam u budućnosti ponuditi članstvo u Uniji. Potrebno je malo teškog posla da dobijete sredstva, jer je potrebno ispoštovati potrebnu formu. Sve kreće od male promišljene ideje i nastavlja se tako da znate kako proći kroz proces. Ovaj vidljiv uspjeh Saska je ostvarila koristeći ne samo sredstva iz fondova Europske unije, već i uz pomoć društva i državnih institucija. Izložba bez veće umjetničke, ali s ogromnom poticajnom vrijednošću, bavi se pogledom na sanaciju urbanih cjelina, industrijskom obnovom, modernizacijom malih obrta i obnove kulturnih dobara prije 20 godina i danas. Poticaj za uspjeh i razvoj poruka je ove izložbe koja će se u Hrvatskoj još prikazati u Zadru i Gospiću.
A Vukovar je danas posjetio i veleposlanik Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj, James Foley. Povodom sastanka s vukovarskim gradonačelnikom realizacija je konkretnih i ključnih projekata za razvoj grada na Dunavu. Suradnja Vukovara i SAD-a nastavlja se gradnjom pješačkog mosta preko rijeke Vuke, kojim će se povezati gradske četvrti Olajnica i Sajmište. S 525.000 dolara financirat će ga Amerikanci. Suradnja Vukovara i Sjedinjenih Američkih Država do sada se pokazala uspješnom i produktivnom. Zaključeno je nakon sastanka između veleposlanika Jamesa B. Foleya i vukovarskog gradonačelnika Željka Sabe. Kao najbolji primjer te suradnje istaknuto je renoviranje učeničkog doma u Borovo naselju. Suradnja se nastavlja izgradnjom pješačkog mosta na Vuci. Cilj našeg projekta je na skroman način doprinijeti obnovi vitalnosti Vukovara i njegovoj infrastrukturi, sagraditi trajan most među građanima, ali između naše dvije zemlje. Novi projekt koji će biti financiran iz američke blagajne jest most koji će Olajnicu i Sajmište spajati s ostatkom grada. Vrijednost projekta je 525.000 američkih dolara, te će umnogome olakšati život za 11.000 stanovnika iz ovih dijelova grada. Svakako će najveću korist, odnosno sigurnost, imati školarci koji trenutno na putu do škole idu preko cestovnog mosta. Nadajmo se da će novi pješački most pridonijeti sigurnosti kako djece, tako i starijih građana, te općenito služiti za bolje povezivanje ovih naselja s centrom grada. Želim zahvaliti američkom veleposlaniku i njegovoj državi na pomoći kod obnove đačkog doma, a i na ovome što će se ostvariti evo za možda nepuni ili za malo nešto više od godinu dana. Radi se o vrijednoj donaciji za grad Vukovar koji će sigurno omogućiti lakodniji, ljepši život u gradu Vukovaru. Kao i ostali, tako i ovaj projekt proveden u suradnji između američkog veleposlanstva u Hrvatskoj i vojnog zapovjedništva američke vojske u Europi, i od 2008. godine na taj način u Hrvatsku uloženo preko 6 milijuna dolara. Sve navedeno pokazatelj je zadovoljstva zbog savezništva između ove dvije zemlje kroz NATO i općenito dijeljenje sigurnosne politike, istaknuo je na kraju američki veleposlanik Foley. Nezaposlenost je u ožujku na području Vukovarsko-srijemske županije smanjena za 1,4% u odnosu na prethodni mjesec. Čini se da se s poboljšanjem vremenskih prilika povećava i potražnja za radnom snagom. Više u pregledu ostalih vijesti dana. Krajem ožujka evidentirana je 20.491 nezaposlena osoba, odnosno 295 osoba, to jest 1,4% manje nego prethodni mjesec. Ipak, ako se usporedi broj nezaposlenih u Vukovarsko-srijemskoj županiji s istim razdobljem prošle godine, ove ih ima 365 više, odnosno 1,8%. Najviše je nezaposlenih na području ispostave Vinkovci, 33,8%, izvijestio je Hrvatski zavod za zapošljavanje. Govoreći o udjelu najistočnije hrvatske županije u Hrvatskoj, ova županija zauzima četvrto mjesto u ukupnom broju nezaposlenih. I dalje je više nezaposlenih žena, 52,9%, a među nezaposlenima prevladavaju osobe sa završenom trogodišnjom srednjom školom. Govoreći pak o dobnoj strukturi, uglavnom su nezaposleni u dobi od 15 do 29 godina. U domu za psihički bolesne odrasle osobe Nuštar danas su svoje talente u pjevanju pokazali štićenici ove ustanove. Na natjecanju nazvanom Prvi mikrofon doma Nuštar sudjelovalo je 19 štićenika. Ponovno ilegalni prelasci granice. Ovoga puta riječ je o ukupno 9 stranih državljana, 5 državljana Palestine i 4 državljana Eritreje. Jedan Palestinac zatečen je u Đurićima, a preostala 4 u blizini Lipovca, dok su 4 državljanina Eritreje zatečena u blizini mjesta Mapševci. Doneseno je rješenje o protjerivanju iz Republike Hrvatske, određena im je zabrana ulaska i boravka u Republici Hrvatskoj, te pokrenut postupak readmisije u Republiku Srbiju. Nakon jutrošnje kiše, već sredinom dana, vrijeme se u većini krajeva stabiliziralo. Sutra se očekuje znatno toplije i pretežno sunčano, a vikend koji je pred nama donijet će i za mjesec koji je pri kraju rekordne temperature i do 30 stupnjeva Celzija. Takvo vrijeme zadržat će se i u prvoj polovici sljedećeg tjedna. A vrijeme jutros nije bilo naklonjeno konjogojcima koji zbog kiše nisu izašli na sajam konja koji se u Babinoj Gredi trebao održati po prvi put. Naime, svakog 10. i 25. u mjesecu u Babinoj Gredi se održava stočni sajam. Novina je trebao biti prodajni sajam konja.
Sve je pokrenula udruga Šokadija, no zbog lošeg vremena uzgajivači konja nisu se odazvali. Organizatori tvrde kako će već 25. svibnja njihova zamisao biti realizirana, jer želja je svih na jednom mjestu okupiti sve konjogojce s ovih prostora kako bi imali uvida u ponudu i potražnju. Stanje u stočarstvu je kao današnje vrijeme, kišovito i tmurno, prokomentirao nam je ovaj posjetitelj Babogradskog stočnog sajma. Održan je unatoč kiši koja je neumoljivo padala. Ponuda je bila slaba. Odazvala se tek nekolicina govedara i svinjogojaca. Telad se mogla kupiti po cijeni od 25 do 28 kuna po kilogramu, a prasad po čak 22 kune za kilogram. Ja mislim da će to biti sad malo, dođe 5 i 6 mjeseca da padaju. Slaže se Ivan Bilić, stočar iz Štitara, kako će ova cijena za prasad biti kratkog daha. Ovo nije dobro. Ovo je jako loše za nas proizvođače, jer će sad masu ljudi početi držati krmače i onda će opet cijena prasadi pasti. Kao i jesenas kada su proizvođači krmače zaklali jer je cijena bila niska. I tako je stalno, idemo u krug iz godine u godinu, tvrde ljutiti stočari. Jako loše, teško, preteško. Cijena goriva, gnojiva, prevelika, preskupo. Ono godine ovakve, svaka ima svoj ožiljak, sušne, kišne. I tako jako teško. A da je voda došla do grla, ispričao nam je i ovaj poljoprivrednik koji je kući otišao ne prodavši ništa. Tek nešto sreće imali su oni koji su prodavali mušku telad. Ženska nije išla. Babogradski vašar posjetili smo zbog najave kako će se svakoga 25. održavati i prodajni sajam konja. Danas je trebao biti održan prvi, no zbog kiše konjogojci se nisu odazvali. Svi oni koji su planirali da dođu na sajam u zadnji čas su odustali jer jednostavno konji su ipak malo nešto drugačiji od ostalih životinja. Iz udruge Šokadija poručuju kako će se 25. svibnja, jer zamišljeno je da se održava svakog drugog vašara, sajam konja održati. Na kraju krajeva ovo nije manifestacija, ovo je interes. Pa mislim da je interes prisutan kod ljudi i da prodaju i da kupu. Sajam konja prema zamisli organizatora održavao bi se od Đurđeva do Mijolja. On bi, uvjereni su organizatori, okupio na jednom mjestu sve konjogojce koji bi njime imali uvida u konjogojski fond. Zamisao je dobra, još samo da bude realizirana i da kiše i idućeg 25. u mjesecu ne bude. Zar ne? Ovih dana šparoge se najčešće spominju u kontekstu odlaska na sezonske poslove u Njemačku. Manje je poznato da zbog njezinih nutritivnih svojstava šparogu nazivaju kraljicom povrća. Vrijeme je branja. Bere se dva puta na dan neovisno o vremenskim prilikama. U berbi je naša ekipa bila kod jednog od tek dvoje proizvođača s ovog područja, no čini se u budućnosti će ih biti i više, bare malo. Ni kiša nije umela vrijedne berače šparoga. Unatoč nepovoljnim vremenskim uvjetima moralo su u berbu zbog takozvanih kriznih šparoga. Pa to su šparoga koji su izrasle, ali nisu procvale. Znači, a oni kad procvatu, onda je to već druga klasa i treća. Posao kao posao mora se odraditi, a moramo sada ove krizne. Znači, to su vam ove veće koji su izišle da ne procvjetaju. Jer to nam je, bitno nam je znači duljina i bitno nam je da nam je glava nije procitana, a posao kao posao mora se raditi. Anica je Markova sestra, pomaže u branju jednako kao i ostali prijatelji i rodbina. O šparogama je, kao i Marko, sve naučila odlazeći u Njemačku brati ih. Ali eto, radit se mora se. S nečim živjeti, ako čovjek ne radi nigdje, nema od čega živjeti, onda ne pita se kakav je posao. A ovaj nimalo lak posao Marko je pokrenuo prije 14 godina nakon dugogodišnjeg rada u Njemačkoj. Danas šparoge proizvodi na površini od 2,5 hektara. A sad se posadilo u Slavoniji, ja mislim, bar će se na godinu 10-15 hektara posaditi. Znači, ljudi su nabavili sjeve, ja sam dao gdje se može nabaviti, dao sam im za sadnju stroj. I sve ostale savjete potrebne za proizvodnju šparoge. Na nagovor Marka, ovaj Andrijaševčanin jedan je od budućih proizvođača. Mislim posijati 1 kilogram što bi trebalo odgovarati za 1 hektar kad se budu vadile na godinu sadnice. Iduće godine u ožujku Ivan će po sadnicama vidjeti hoće li ih imati za 1 hektar. Odlučio je i nada se kako će, kao i Marko, moći reći kako je riječ o rentabilnoj proizvodnji. Tržište meni većina Zagreb, ja sam većinom sa Agrofuktusom ili sa Konzumom, najviše sam sa Konzumom bio koji su mi uputili u proizvodnju.
Savjetujući se sa strukom, Marko kaže da je proizvodnju usavršio, te kako tržištu prodaje šparuge prve klase. Branji su započeli ovih dana, bere se dva puta na dan. Tako se u jednom danu zna ubrati i do 324 kg šparoga. Braće se do polovice lipnja, kako bi to proizvođači rekli, dok ne baci suzu, jer kada se prelomi, tada se s berbom mora stati. Koliko će biti šparoga, Marko za sada ne želi špekulirati. Nada se dobrom urodu. Inače, šparoga se naziva kralj Kraljicom kultura, iznimno je zdrava i preporuča se u jelovniku. A mi vam preporučamo ostanak uz naš program i u nastavku večeri u Dnevniku toliko. Hvala vam za pozornost i doviđenja. Galpako 799 kuna, garnitura kutna Gracija 2269, stolica Debi 199, stol Holi Visoki sjaj 1336 kuna. Naš dom u Vinkovcima Bana Jelačića 65 i Josipa Lovratića 3 i u Vukovaru Priljevo 203L. Više na nas-dom.hr. Dobrodošli, ovo je naš dom. Želite li kućnog ljubimca ili ga već imate? U Pet Shopu Amarilis naći ćete sve. Hranu renomiranih proizvođača, dodatke prehrani, vitamine, opremu za vaše ljubimce i stručne savjete. Dođite u Pet Shop Amarilis, Vinkovci, Kralja Zvonimira 99. Akcija u Pet Shopu Amarilis. Novi Kia Rio s potrošnjom od 3,2 litre i nenadmašnim sedmogodišnjim jamstvom. Divljenje zajamčeno. Kia, najviše za vaš novac. Jednom davno imovinu smo uvijek morali držati na oku. Srećom, danas imamo HPB domaći tekući račun. Pouzdajte se u našu nenadmašnu dostupnost. Potražite nas u našim poslovnicama, na bankomatima i u svim uredima Hrvatske pošte. HPB. Izvrsnu sezonu malonogometnog kluba Ivankovo okrunili su juniori koji će od petka do nedjelje nastupiti na završnici prvenstva Hrvatske. Do finalnog turnira u Splitu, mladi Ivankovčani su došli nadmoćno pobjedivši protivnike u regionalnoj završnici. Mi smo igrali sa Novom Gradiškom, polufinale pobjedili 10-2. Vinkovci su odigrali 3-3 sa njihovim, znači, prvakom Valpovom i izgubili su nesrećom na penale. I onda smo igrali za prvo mjesto za Slavoniju, Valpovo i Ivankovo. To smo pobjedili 8-4 rezultatom i kao prvaci bez jednog poraza idemo za Split. Ivankovčani u Splitu očekuju tri teške utakmice jer s njima u skupini nalaze se sami prvoligaši. Nastup u Spaladium Areni otvorit će ogledom s malonogometašima Kijeva Knin. U sljedeći utakmica s glavnim favoritom za osvajanje titule državnog prvaka Zagrebačkom Uspinjačom, a u posljednjem susretu snage će odmjeriti s Potpićanom. Objektivno mi ne bi trebali imati šanse tamo, ali mislim da ćemo ih sve iznenaditi jer imamo strašno dobru ekipu i naši juniori kompletno igraju za prvi tim koji je prvi u drugoj ligi, seniorski znači pogon, tako da se možemo nadati dobrom rezultatu. Nakon završnice juniorskog prvenstva Hrvatske, mlade Ivankovačke malonogometaše očekuje još jedna završnica. Naime, do kraja drugoligaške sezone Istoka ostalo je još samo jedno kolo.
Ivankovo ima veliku prigodu osvojiti titulu prvaka i plasmanu kvalifikacije za prvu ligu. Sami odlučujemo svoj sudbini, zadnje kolo igramo sa izravnim favoritom Osijekom. Kod kuće nadam se pobjedi, ićemo na pobjedu i s neriješenim rezultatom mi smo prvaci, slijede kvalifikacije za prvu ligu i mislim da će biti na kraju prvo mjesto. Vremensku prognozu sponzorira Kreditna unija Jamstvo.